današnja manifestacija je dan otvorenih vrata, kao što vidite vrlo posjećena manifestacija, par tisuća posjetioca, održavamo je svake godine već dugi niz godina. Osnovni cilj je zaista da pokažemo sa kojim opremom mi raspolažemo, oprema za gašenje požara, spašavanje sa visine dubine, spašavanje životinja, kretanje u dimu, zapovjedanje, dronovi, podvodni dronovi, voda, ronjenje, ali ispod svega toga krije se jedna puno ozbiljnija priča. Ta priča je da mi cijelo vrijeme učimo ljude kako se ponašati u požaru, kako se ponašati u drugim opasnim situacijama, kako je moguće preživjeti požar. Što se tiče samog grada Zagreba, vatrogastvo grada Zagreba je javna vatrogasna postrojba sa 5 vatrogasnih postaja i 54 dobrovoljna vatrogasna društva sa velikim brojem operativaca. Upravo smo zaposlili 16 novih vatrogasaca. Nažalost, ono što vidimo je da zainteresiranost za posao, svi poslovi sa rukama, zainteresiranost pada, a i bez obzira na politiku i sve, ja moram reći da je nama proračun u zadnje dvije godine otišao 50%, što se nikad u povijesti nije dogodilo. Gore, da. Tako da očekujemo ove godine nabavu čak 5 vatrogasnih vozila uz sve ono što smo dodatno nabavljali. Evo, toliko od mene. Hvala lijepo.